kupili ste nakup od ušetka, ali evo, u četvrtu, četvrti period došli ste sa plus 8. Tako i čemu je... Tako i izgubili tu razliku 50 kundi, mislim da su da, da je 6-0 bilo se bolje. Tako da mislim da taj period vrlo, jedan od ključnih momenta možda ovaj, ove utakmice, s obzirom da prednost. Međutim, mi smo činjenica smo pravili prednost lako ove večeras i da smo vrlo brzo tu prednost gubili. Imali smo i 8, i 6, i 4, više navrat, tentak. Tako da mislim da ovaj, u početka nisam zadovoljan kako smo, ovaj, kako smo ušli u utakmicu. Kako smo igrali, imali smo dosta grešaka. Vjerovatno nas je malo i utakmica u ponedlja koju smo imali potrošila energetski. Onda druga stvar, nismo ni kompletni bili bez držnja kad smo utakmicu koji je nama prvo bitan u ovoj situaciji. Tako da sve u svemu, ovaj, kažem, teško smo rekli u ponedlja i u nedjelju treću utakmicu u ponedlja. Izgubili smo, vidjeli neke stvari i nadam se da ćemo popraviti sljedeći period. U tom četvrtom periodu, ako se ja dobro sjećam, prve poene ste postavili u šestoj minuti sa linije za slobodni bacanje. Dakle, nije bilo te tako, igre koja vas je krasla tri perioda. Jasno, nismo imali tu ideju ovaj, u zadnjoj četvrtini, načina kako zabiti koš i to je problem, to se je manifestiralo time. Smo izgubili razliku brzo, da nismo ni branili dobro nakon toga i tako da, tako da ovaj, eto kaže, trebamo ovaj, izvući pouke iz ove i zadnje iz napravljene utakmice, često na slobodine zasluženoj pobjedi. Eto, utakmice produžene su uvijek, ovaj, uvijek, znate da je to uvijek onako dosta teško i stresno i oni su imali više, ovaj, nemo reći više nekako, čak možda u nekom momentu više želje i strpljenja i svega skupa i zasluženoj pobjedi.